Lijep pozdrav. Moj prvi pokušaj snimanja selfija. Treći dan je nagradne igre u kojoj možete osvojiti besplatne pripreme za državnu maturu koje počinju 28.3.2015. Imamo broj 2015 također i u igri. U ovom zadatku trebate odrediti koja znamenka se nalazi na 2015. mjestu iza decimalne točke u decimalnom zapisu broja 1/70. Detalje potražite na Facebook stranici Toni Milun, tu se nalazi obrazac u koji upišete vaš rezultat i pratite nas dalje još sutra i preksutra, još su 2 dana i 2 zadatka da osvojite besplatne pripreme za državnu maturu u Rijeci, Splitu ili Zagrebu. Vidimo se sutra.